Upravni sud donio odluku, odnosno odbacio zahtjeve roditelja odgojitelja da zaštiti njihova legitimna prava i prava njihove djece, sud je proglasio da je prihvatio tvrdnje grada Zagreba da on snosi teret promjene uvjeta tog ugovora s roditeljima odgojiteljima kroz vrtićke kapacitete. Isti taj dan je dogradonačelnica Dolenec potvrdila da će u gradu Zagrebu ove godine nedostajati nekoliko tisuća mjesta za djecu vrtićke dobi. Oko 5800 obitelji roditelja odgojitelja brine od preko 20.000 djece, a od te djece oko 7.000 djece su djeca vrtićke dobi. U Zagrebu je nedostajalo 3300 vrtićkih mjesta prošle godine, a ove godine procjenjujemo da će ih nedostajati između 3 i 5000. Prema tome, teret raskidanja ovog dogovora, ovog ugovorne obaveze između grada Zagreba i roditelja odgojitelja, Zagreb je prebacio isključivo na roditelje odgojitelje, na ljude koji imaju troje ili više male djece. Ja vas podsjećam da se među roditeljima odgojiteljima nalazi visok postotak obitelji koje imaju barem jedno bolesno dijete, gdje su roditelji kroz mjeru roditelj odgojitelj osigurali da se bolje mogu brinuti o svojoj zdravoj i bolesnom djetetu. I imamo postotak od oko 5% žena koje su svoju zaštitu od nasilja pronašle upravo isto tako u toj mjeri. I za kraj, ružno je gledati, sramotno je gledati kako grad Zagreb, gradonačelnik Tomašević i njegovi dakle, ljudi zajedno iz pozicije odličnih i visokih plaća, komotnih fotelja grada Zagreba neprekidno napadaju u ove dvije godine skupinu koja u svakom društvu je inače zaštićena, a to su roditelji sa malom djecom. I sada roditelji s malom djecom moraju se angažirati zadnje dvije godine oko toga da obrane svoja prava. Mene zanima tko će snositi odgovornost jednom kad dođemo do pravorijeka koji će biti pravedan.